I više od 30 godina nakon Domovinskog rata, brojni hrvatski branitelji i dalje nose posljedice ratnih iskustava. PTSP, stres, tjeskoba, poteškoće u svakodnevnom funkcioniranju, ali i financijski problemi samo su neki od izazova s kojima se suočavaju. Kako bi im se pružila podrška i pomogla u podizanju kvalitete života, Udruga dragovoljaca HOS-a Baranja u Belom Manastiru u suradnji s Ministarstvom hrvatskih branitelja provodi program psihosocijalne pomoći. Kroz različite radionice braniteljima i članovima njihovih obitelji redovito pružaju pomoć. 4. godinu zaredom u sufinanciranje Ministarstva hrvatskih branitelja pokrećemo novu sezonu, da tako nazovemo, psihosocijalne pomoći hrvatskim braniteljima i njihovim obiteljima. Za ovu prvu najavnu radionicu planiramo da psihologice Višnja Šamadan i Sonja Drventić prezentiraju svima koji će danas doći na radionicu što ćemo raditi u ovih nekoliko do kraja godine mjeseci koliko je pred nama. U udruzi ističu kako se program prilagođava potrebama branitelja, a iskustva sudionika pokazuju da ovakav oblik podrške donosi pozitivne rezultate. Kroz ove godine koliko smo radili vidimo da ima branitelja sa različitim problemima, od psiholoških pa pravnih, rješavanje statusa, rješavanje stambenih pitanja, recimo izmjenama zakona o hrvatskim braniteljima ima nekih novina pa se onda tu pokuša pomoći braniteljima koji nisu upoznati što i kako, na što imaju pravo. I smatramo da ovakav vid rada sa populacijom hrvatskih branitelja i njihovih obitelji daje rezultate. Iz udruge poručuju kako će s provedbom radionica nastaviti i u buduće, a svi branitelji i članovi njihovih obitelji kojima je potrebna podrška mogu im se obratiti i pridružiti lakšem suočavanju sa svakodnevnim izazovima i očuvanju psihosocijalnog zdravlja.